Poštovani gledatelji, želimo vam dobar dan i dobrodošli u još jednu panoramu Zagrebačke županije. Ostanite s nama i pogledajte što vas očekuje. Zbog izgradnje kanalizacijske mreže, mnoge rugvičke ulice su raskopane. Uskoro bi međutim trebalo krenuti i asfaltiranje, saznali smo od načelnika općine Mate Čička. Evo, nalazimo se u Rugvici gdje je niz ulica ovako prekopan od kanalizacije. Uvijek je lijepo kad se nešto gradi, ali ljudima u dosta slučajeva i smeta kad se sve prokopa i prašina je, ali mi smo s razlogom ove sve ulice ostavili, da to tako kažem, otvorene i nismo išli u asfaltiranje. Idući tjedan imamo koordinaciju gdje ćemo krenuti u asfaltiranje onih ulica koje su gotove, to me jako veseli, ali s razlogom nismo ih asfaltirali kako ne bi se dogodilo ono što nam se događalo prijašnjih godina, da su sve ulice koje su odmah asfaltirane nakon kanalizacije propale. Evo, ja se u ime općine Rugvica, ali i vodovoda i odvodnje Zagrebačke županije, još jedanput svim našim stanovnicima ispričavam što su morali čekati da ulice budu asfaltirane, ali one evo kreću uskoro u asfaltiranje, sve ulice do 3,5 metra izvođač se obavezao da će ih preasfaltirati u kompletnoj širini. Ove ulice koje su duže od 3,5 metra, općina Rugvica je osigurala sredstva i objavila upravo natječaj, tako da će nakon kanalizacije sve ulice u općini Rugvica biti nove, kvalitetne i dobre. I to se pokazalo dobro da smo odmah krenuli s asfaltiranjem, jer ne bi nam neko asfaltirao ulice koje nisu bile asfaltirane. Tako da mi je drago da dolazimo negdje i do završnih faza i završetka radova na kanalizaciji u pojedinim ulicama, a u idućih nekoliko desetaka mjeseci će biti, nadam se, sve gotovo u cijeloj našoj općini. Ukupno bi u sklopu projekta financiranog sredstvima EU fondova trebala biti izgrađena mreža od 60 km sekundarne kanalizacije. Od ukupnih 90 općine Rugvica i grada Dugog Sela, te ćemo pokriti gotovo cijelu općinu. Dobra stvar je da smo u dogovoru s Hrvatskim vodama dogovorili i produžetak glavnog voda kanalizacije prema Oborovu. Svake godine dobit ćemo određena sredstva da započnemo kanalizaciju i prema tim mjestima koje, nažalost, u tom planiranju 2008. nisu upala radi isplativosti. Znači, gledalo se po glavi stanovnika koliko košta izgradnja kanalizacije. Ovdje u Rugvici je to prelazilo nekakvih 1800 eura, a da vam samo dadem primjer, Oborovo je bilo na 7000 eura, Prevlaka na 11, zbog toga Europska unija nije dozvolila da se ide u tu mrežu, ali svakako svi stanovnici općine Rugvica su jednaki i svi moraju imati jednake uvjete. Ja se, evo, ću se potruditi maksimalno kako bi to svi dobili čim prije. Priključci na kanalizaciju za građane su besplatni. U svaku kuću gdje je to tehnički moguće, jer nije u svim mjestima, svim kućama moguće priključiti se na kanalizaciju zbog raznih tehničkih stvari. Izvođač je dužan ući u svaku parcelu i napraviti priključak. Mislim da je metar unutra u parceli dužni su ući, a kasnije ljudi sami spojiti do svojih kuća. Znači, priključak je besplatan. Još jedna dobra stvar da su osigurana sredstva i da smo dobili u RVS-u Zagreb Istok mogućnost priključka na vodu svim našim stanovnicima. Naravno, gdje vodovod postoji, to nije priključak, ako negdje treba vući vodovod 200 metara, ali to se da riješiti uz pomoć općine Rugvica, ali to moramo malo čekati i planirati za iduću godinu. Svagdje gdje je to potrebno, gdje je realno, gdje ljudi žive ili planiraju iduće godine useliti se, mi ih pozivamo ovim putem da se jave i da vidimo gdje je potrebno produžiti vodovod kako bi se kasnije mogli besplatno priključiti. Ostanite i dalje s nama u emisiji Panorama Zagrebačke županije. Da nema epidemije korone, sada bi općina Rugvica pripremala treći sajam OPG-ova.
Upravo zbog toga u društvu načelnika Mate Čička posjetili smo OPG Buk kako bi ih bolje upoznali, ali i s načelnikom općine razgovarali o poticanju poljoprivrede u općini Rugvica. Pa evo, nama je jako drago da imamo jako puno OPG-ova, posebno veseli ovi mladi OPG-ovi ili mladi ljudi koji se bave sa proizvodnjom raznih domaćih namirnica, većinom je to bučino ulje, ali ovaj OPG proizvodi još dosta toga od graha i raznih drugih stvari. Jako nas to veseli, pokušavamo nešto osmisliti da pomognemo OPG-ima, ali i starijem stanovništvu. Jedna od dobrih stvari koja se pokazala je svakako nabavka gusaka. Išli smo i sa subvencioniranjem nabavke teladi, to se nije pokazalo kao takva velika potražnja za tom subvencijom, nema dosta ljudi koji se još uvijek bave sa stočarstvom, a evo, nadamo se da ćemo iduće godine osmisliti još neke dobre stvari, da li da možda krenemo u nekakvu subvenciju i poticanje proizvodnje stvarno tog bočinog ulja, možda bi to bilo ono za što su se ljudi opredijelili, da im zato omogućimo nekakva sredstva u idućem proračunu općine Rugvica. Općina Rugvica ima jako puno OPG-a kao i Zagrebačka županija. Zagrebačka županija je s najvećim brojem OPG-a u cijeloj Hrvatskoj, tako da stvarno moramo razmišljati kroz sve naše proračune jako puno o poljoprivredi. Krenuli smo prije nekih 5 godina, uopće nismo prije o tom razmišljali i onda s obzirom da je teško bilo naći posao i onda smo se odlučili na to i pokazalo se jako dobro. Puno ljudi to traži i kvalitetno je. Gdje imate polje buča? Pa sve nam je u blizini kuće, tako da sve imamo oko kuće, sadimo kako kad oko nekih 6-7 hektara buča, uljana tikva golica. Samo ona? Samo ona, da. I to se od koštica radi ulje. Radimo toplo prešano. Nus proizvodi su? Dobijemo bučino brašno, bučine koštice koje onda mi prerađujemo, hoćemo pržene slane ili ljute. I od toga radimo sve. Gdje se predstavljate? Na sajmovima, pretpostavljam? Na raznim sajmovima gdje nas zovu, na raznim, na većinom na bučijadi. Što ima sve na ovom vašem stolu? Evo, imamo bučino ulje, bučine sjemenke, pržene slane i grah. Bučino ulje radimo toplo prešano. Po narudžbi samo radimo hladno prešano jer ima manji rok trajanja. I hladno prešano je isključivo samo za lijek. Za što je dobro bučino ulje kad već razgovaramo? Pa ponajviše za prostatu kod muškaraca, sprječava rak prostate i koristi se zapravo za sve. Nekoga uvijek uspoređuje sa maslinovim, ali nema tu neke razlike, oba dvoje su, kako bi se reklo, u istom rangu. U kojim jelima se najčešće i najbolje koristi? A najčešće u salatama, grah salatama, evo. Krumpir salata, zapravo u svim salatama. U svim oblicima. Mi ga stavljamo i u kruh, u razna peciva i puno promijeni okus i bude sočniji. Degustirali ste malo bučinog ulja, kako je? A prvo sam ja njihovo bučino ulje i prije. Odlično je bučino ulje, stvarno kao od svih naših proizvođača. Jako nam je drago što se mladi odlučili na ovakvu neku dodatni angažman uz posao, jer svi oni i rade, pa ovo rade i vikendima i pretpostavljam da je to jako teško, ali svaka im čast da su se odlučili na takvu stvar, jer potičemo razvoj poljoprivrede naših OPG-a i jednostavno ako ti mladi ljudi koji su moji generacija neće to preuzeti na sebe, jako teško će poljoprivreda završiti i u Zagrebačkoj županiji, ali i u Hrvatskoj. Marina Buk u vrijeme korona krize krenula je i s prodajom preko interneta. U vrijeme koronavirusa smo prodavali preko interneta, općina Rugvica je napravila web stranicu za prodaju, za pomoć OPG-ovima i nama osobno je puno pomogla, stalno nas ljudi zovu koliko puta iskreno ni ne stignemo, pa nas čak moraju i čekat, ali svi dobiju svoje isporučeno. Sve prodate? Sve prodamo i čak ne znamo šta ćemo do naredne sezone jer smo već pomalo pri kraju. Mato Čičak pozvao je sve poljoprivrednike da koriste poticaje koje je pripremila Zagrebačka županija. Pa evo, ja se nadam da će sa ovom odlukom Zagrebačke županije od 6,5 milijuna kuna trenutno koje su u proračunu
pomoći svim OPG-ima. Širok spektar je toga što se može unutra prijaviti od edukacije, od poboljšanja proizvodnje i dosta toga sve možete provjeriti na stranicama Zagrebačke županije. A evo u srijedu sa Skupštinom Zagrebačke županije gdje će biti rebalans proračuna, povećana su sredstva za OPG još za 1,5 milijuna kuna i to je ukupno 8 milijuna kuna. Stvarno jedna velika cifra koja će svakako, nadamo se, pomoći svim našim OPG-ima. Pozivam sve OPG na području Zagrebačke županije da pogledaju natječaj i da se prijave, a moram biti malo i lokal patriota. Posebno pozivam sve svoje Rugvićane da dobro pročitaju i upute se oko natječaja i nadam se i prijave i na kraju dobiju sredstva za poboljšanje svoje proizvodnje. Govoreći o sajmu OPG-ova, načelnik je dodao: nama u općini Rugvica jako žao jer smo, smatram, pokrenuli dosta toga na svim poljima, a tako i na ovom dijelu sajma OPG-a i prošle godine prvoj Rugvičkoj vankušijadi, pripremi jednog tradicionalnog jela ovdje iz Posavine. I jako nam je žao što ove godine nismo u mogućnosti organizirati dosta toga, ali sigurno iduće godine, ako ne bude ovakvih problema, nastavit ćemo sa sajmom OPG-a. Mi znamo da ne možemo na samom sajmu previše pomoći, da će tamo ljudi dosta toga prodati, ali je dobro da se dođu izlože, da naši ljudi i svi posjetitelji razmijene kontakte i da onda tu tijekom cijele godine mogu prodavati svoje proizvode. Bilo je dobrih priča i sa danima u Vali, gdje je općina Rugvica bila uz neke naše udruge posjetitelj na Hvaru u Starigradu, našem prijateljskom gradu, i mogu reći da smo tamo uspjeli uz par dana prodati dosta toga od lokalnih OPG-a, pa ćemo, nadam se, takve suradnje uspostavljati i dalje i sa općinom Konavle i sa svim drugima i pomoći jedni drugima da jedni i drugima i našim OPG-ima da plasiraju svoje proizvode. Vi gledate Panoramu Zagrebačke županije. Budite i dalje s nama. Prvi put nakon 16. ožujka od ponedjeljka u punom kapacitetu rade dva rugvička vrtića, Didi i Roda, a svoja vrata za učenike od 1. do 4. razreda ponovo je otvorila i osnovna škola Rugvica. Pa evo, u našoj školi je dolazak učenika u velikoj većini, otprilike 95% danas nešto malo više nego jučer. Od 278 učenika, 256 učenika je danas u školi. Evo, nastava se odvija redovito, imamo jedan odmak u dovozu između prvih, drugih i trećih i četvrtih razreda od sat vremena, tako da zadovoljimo preporuke koje su nam upućene i u tom smislu je evo sve u redu. Kako se život polako normalizira, načelnik općine Mato Čičak zahvalio je svim stanovnicima i općinskom stožeru civilne zaštite na odličnom provođenju mjera na suzbijanju epidemije. Ma je odlična stvar se odigrala ovdje u Rugvici. Moram se zahvaliti svom zamjeniku Nedadu Jakšiću koji je vodio taj stožer jako dobro. Ljudi su odradili odličan posao, ali morao bi pohvaliti sve stanovnike općine Rugvica koji su se pridržavali mjera i uputa kako stožara općine Rugvica, tako i onih županijskih, a posebice nacionalnih, koji je dobrim dijelom iznio ovu priču i napravio Hrvatsku jednom od najuspješnijih u borbi protiv pandemije. Uz Nenada svakako bi pohvalio i sve članove od vatrogasaca koji su bili angažirani, od načelnika policijske postaje Dugo Selo Igora Hrečuka, volontera Crvenog križa. Stvarno, evo, ispričavam se ako sam nekoga zaboravio, svih ljudi koji su sudjelovali u ovom cijeloj priči. Ne mogu opet da ne pohvalim nacionalni stožer na čelu sa našim ministrom Davorom Božinovićem i svim ministrima koji su bili tu i sa ministrom Berošom. Odradili su jedan dobar posao, pokazalo se jedan od najboljih u Europi i na tome im stvarno veliko hvala, jer pokazalo se da je bolje da se držimo mjera mjesec, dva, nego da to preraste u nešto loše kako su imali neki naši susjedi.
poštovani gledatelji panorame Zagrebačke županije, to bi bilo sve za danas. Gledajte nas ponovno sljedeće srijede u ovom istom terminu, a do tada doviđenja.